Radio Križevci. Samo žena zna. Dragi slušatelji i slušateljice, u ovotjednoj emisiji Samo žena zna ugostit ćemo dvije žene. Ovaj puta idemo putevima jedne lijepe i divne izložbe koja će od 8. ožujka zagospodariti Hrvatskom, tako bi nekako ukratko rekla, no više o izložbi ilustracija Neustrašive žene reći će nam za početak vlasnica nakladničke kuće Iris Lirika, Ivana Glavaš-Bakija, koju lijepo pozdravljamo. Dobar dan. Dobar dan, hvala na lijepoj najavi. Evo, molim. Vi ste, osim što ste vlasnica Iris Lirike nakladničke kuće i glavna urednica, evo, ja sam spomenula izložbu koja se zove Neustrašive žene. Odmah mi se, moram vam reći, svidio naziv koji dosta govori, jel tako? Naravno. Jedna riječ koja opisuje ženu koja u današnjem vremenu ne posustaje, nego ide naprijed i stvara i realizira sebe. Da, danas biti žena i biti žena prije, koliko se zapravo promijenilo u tom cijelom periodu? A recimo da danas žene imaju pravo na samo ostvarivanje, ali sav onaj kufer i taj teret koji nosi sa sobom, kao što je kućanski poslovi i djeca, nažalost i dalje su najveći dio posla na njihovim leđima. To je činjenica. Dakle, one su se samo dale puno više posla, ali sami ta potreba za samoostvarenjem je užasno važna za svakog pojedinca, tako da mislim da ipak žene danas bolje žive. Apsolutno se slažem s vama i za ovaj prvi i drugi dio. Ivana, zaista zanimljiva izložba, nisam bez veze rekla, zagospodarit će cijelom Hrvatskom, zato što će ići na svoje putovanje našom lijepom zemljom. Sama ideja za ovu izložbu je nastala kako? Recite nam, molim vas. Ideja je nastala, zapravo prvo smo mi odlučili objaviti knjige. Bila sam u kontaktu s autoricom Tatjanom Barac, koja je htjela napisati o tim ženama, inspirirana knjigom Priče za laku noć za mlade buntovnice o poznatim svjetskim ženama koje su obilježile povijest. Mi smo htjeli napraviti hrvatsku verziju i onda smo odlučili da ne možemo napraviti odmah 100 žena, nego smo odlučili napraviti 2 knjige, 50 žena i onda još 50 i onda kao nekakav savršen broj 100. Naravno da ih ima još i više, ali mi smo se odlučili da bude takav izbor i onda nekako jednostavno kroz razgovor sa ilustratoricom sam htjela rekla kao to su sjajne ilustracije, vi ste napravili odličan posao, bilo bi jako lijepo da to zaživi kao izložba, jer mislim da je to i presjek zapravo hrvatske likovne scene, ženske, recimo ženskih snaga. I moja ideja je naišla na plodno tlo. Željka Mezić se prihvatila posla, povezala se sa kustosicom koja je oduševljena bila tom idejom i mislim, što da vam kažem, one su odradile taj dio posla, one su pripremile izložbu, ja sam objavila knjige, kontaktirala ilustratorica, sve ih povezala, koordinirala cijele projekte u vezi knjiga i sad mogu samo uživati u izložbi i vidjeti te prekrasne ilustracije u većim formatima na zidovima muzeja i galerija diljem Hrvatske. Da, nastala je jedna jako lijepa priča, evo sad smo saznali na vašu inicijativu. Koliko ste bili uključeni u ovaj dio gdje će se sve izložba prikazivati? To je zapravo kustosica, samostalna kustosica Sonja Španjol sama dogovarala u suradnji sa ilustratoricom Željkom Mezić, ali već do sljedeću godinu zajednički dogovaramo, jer nekako i moji kontakti mogu dobro doći, mislim, da, sad sudjelujem u ovoj završnoj fazi, sudjelujem i ja, kontakti s medijima i sve, ali za sljedeću godinu ću sigurno više sudjelovati u organiziranju, povezivanju s muzejima i galerijama u Hrvatskoj. S obzirom, Ivana, da ste vlasnica nakladničke kuće Iris Lirika, moramo vas pitati i ovo pitanje. Kakva je situacija u vašem svijetu u omjeru, dakle, spisatelja muškarci i žene? Što možete komentirati po tom pitanju?
kod mene ima toliko puno žena, ne znam, to se baš tako potrefilo. Pa zapravo žene danas, općenito žene više čitaju, to je opće poznato. Muškarci pišu, žene pišu, muškarci su možda vidljiviji, to je tako tvrde i naše književnice, da književne nagrade idu u ruke muškaraca. Ne znam, ja samo mogu reći da je to potvrdila moja spisateljica Laura Restrepo, velika kolumbijska književnica koja je došla na gostovanje na Festival svjetske književnosti u Zagrebu. Dakle, zaista ono veliko ime kolumbijske književnosti mi je komentirala za drugi roman koji sam izdala, meksičke spisateljice Lene Poniatovske, Ja Jesusa, mi je rekla kao ona je dobila nagradu za životno djelo zato što se uvijek zaobilazili za vrijeme života. Cijela scena latinoamerička je izrazito šovinistička i zapravo žene ne mogu doći do izražaja. Dakle, to mi je rekla jedna velika autorica jednog velikog tržišta, jednog velikog književnog kruga, kako god to nazovemo. Vjerojatno je onda situacija takva i kod nas. Ja ne mogu reći, na to su se požalile hrvatske književnice, ali ja nisam jedna od njih, ali evo, možemo reći da je to jednostavno možda i na svjetskoj razini isto. Da, nevjerojatno zapravo slušajući ovaj podatak u 21. stoljeću, a mislimo mi žene da smo se puno više odmaknule od toga. Pa ne znam, možda zato što je ta ispovjedna književnost, pa onda nekako odmah je drugačije doživljavaju, odnosno želim reći, žene najčešće pišu dakle, nekako to se naziva ženskim pisom. Dakle, u svojoj formi, često ja forma, dakle nekakve muškarci češće posežu za pripovedačem u trećem licu, dakle da se nekakav objektivni kontekst nekakav prikazuje, dakle taj pripovedač nije uvučen kao on, njegovo osobno ime u djelo. Dakle, ali mislim, danas se gube granice između toga. Kad čovjek čita, onda vidi da su i muškarci počeli pisati na takav način, tako da, ne znam, ja sam općenito optimist, nekako računam da će najbolje izaći na vidjelo, to se vidi s godinama kroz čitatelje i sve na kraju dođe do svoje. Dakle, nisu ni nagrade mjerilo, ajmo to tako reći. Da, nisu ni nagrade mjerilo. Da, to svakako. Evo, zaista vas za kraj moram upitati jedno pitanje za vaš prijedlog. Nekako volim i sama reći našim slušateljima i mislim da to dosta ljudi koji i čitaju dosta knjige u životu tako i smatraju. Knjiga nam je jedna određena terapija. Ajmo je tako nazvati. Uz knjigu i dobar sadržaj odlazimo u neki drugi svijet, pa sad ćemo se zadržati samo na našim ženskim čitateljicama s obzirom da ste vlasnica nakladničke kuće. Što bi našim slušateljicama preporučile u ovim mjesecima, u ovoj godini da svakako nikako ne propuste pročitati i na kraju krajeva na taj način da odu u neke ljepše svjetove? Ovako. Prvo neću reklamirati kolege, to zaista nije u redu. Ja kao poslovna žena mogu nešto preporučiti iz svoje naklade. Recimo, mogu preporučiti, ajmo se koncentrirati na ženske autore. Mm-hmm. Osim, dakle, mogu preporučiti knjigu Kuća Ivane Đilas, slovenske autorice, zato što je jako zabavno duhovita, a govori o problemima jedne obitelji koja ne može više plaćati kredit. Pa kako ćemo mi sad to izvesti? Dakle, uzeli su kuću na kredit, nemaju stalna primanja i sad, dakle, to je kroz humor, to je zabavno, ali opet toliko realno. Dakle, mislim da je to odlična knjiga za preporuku. Dalje, uvijek klasik Male žene koje smo izdali. Uh-huh. Dakle, to je apsolutno zasluženo proglašeno najboljim ženskim romanom svih vremena. Dakle, tu se sve žene mogu ugledati. Dakle, Male žene, Louisa May Alcott, američka književnica. Dakle, to od intelektualke do žene koja stoji kući, odgaja djecu. Dakle, likovi žena su svi portretirani u toj knjizi i svaka se žena može poistovjetiti sa tim romanom. Dakle, ne mogu, evo, jedan duhoviti, realni prikaz života, suvremenog života, Kuća Ivane Đilas i s druge strane Male žene, jedan ženski klasik za sva vremena.
Odlično, moramo primijetiti u vašem glasu da zaista sa žarom pričate o knjigama, znači da jako volite raditi svoj posao. Istina, upravo tako. Da, i sretan je onaj koji ga radi, pa evo, sa tim pozitivnim razmišljanjem završit ćemo ovaj razgovor i to poželjeti svim našim slušateljicama, jer ipak slave se žene, jel tako? Tako je. Sretan vam dan žena, drage žene. Dragi slušatelji i slušateljice, povodom Međunarodnog dana žena u ovom našem drugom dijelu emisije Samo žena zna, podsjetnik da pričamo o izložbi ilustracija Neustrašive žene, 100 žena koje su promijenile Hrvatsku. U ovom trenutku s druge strane telefonske linije pozdravit ćemo kustosicu ove zanimljive izložbe. S nama je Sonja Švec-Španjol. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdrav svim slušateljima. Evo, u prvom dijelu emisije od vlasnice nakladničke kuće Iris Lirika saznali smo one, ajmo reći, glavne stvari o samoj suradnji kada je u pitanju izložba ilustracija Neustrašive žene, a od vas ćemo saznati naravno sve do zadnjeg detalja. Malo ćemo slušatelje vratiti u prošlost, ne tako daleku, na 8. dan mjeseca ožujka. Naime, upravo tada je otvorena izložba ilustracija Neustrašive žene, a vi nam recite gdje. Ovako, izložba je započela svoje putovanje u Gradskom muzeju Jastrebarsko i jako nam je drago što se zaista okupio veliki broj ljudi. Mislim da su svima falila tako kulturno-umjetnička druženja i sama tema je vrlo aktualna i vrlo zanimljiva, tako da evo mogu reći da smo imali zaista uspješno otvorenje prve u nizu izložbi. S obzirom da je ovo putujuća grupna izložba Neustrašive žene, recite nam gdje ćete sve otputovati? Pa evo ga, izložba boravi u Jastrebarskom sve do kraja ožujka. Tijekom travnja bit će predstavljena u Pučkom otvorenom učilištu u Rovinju, zatim u svibnju u Pučkom otvorenom učilištu Matija Antun Relković u Novoj Gradiški. U drugoj polovici svibnja i praktički cijeli lipanj posjetitelji će izložbu moći pogledati u muzeju grada Pakraca, zatim tijekom cijelog srpnja u gradskoj knjižnici Slavonski Brod, onda u listopadu izložba gostuje u Gradskom muzeju Virovitica, tijekom studenog u muzeju u gradu Prelogu i prvu polovicu prosinca u galeriji Razvid u Zaprešiću, a putovanje ove godine završavamo izložbom u Gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić u Karlovcu, gdje će izložba trajati od 20. prosinca pa sve do polovice siječnja iduće godine. S time da dobili smo, iako smo tek otvorili izložbu, već smo dobili ponude iz drugih ustanova za gostovanje, tako da vjerujemo i nadamo se da će izložba nastaviti putovanje čak i u 2023. godini. Odlično, to je zaista lijepa vijest. S obzirom da ste kustosica ove izložbe, recite nam koliko vam je dugo trebalo za pripremu iste? Izuzetno dugo, zato što je projekt zaista opsežan, slojevit i kompleksan. Znači, samo istraživanje, naravno, s obzirom da sam napisala i opširan predgovor, išla sam istražiti dodatno biografiju od svih tih 100 žena da se baš upoznam sa njihovim značajem i ulogom u našoj povijesti i sadašnjosti. Osim toga, trebalo je iskomunicirati prema ustanovama, znači muzejima, galerijama, centrima za kulturu i knjižnicama, ponuditi im taj projekt, vidjeti s kime bi mogli surađivati, s kime ne, napraviti plan putovanja da svugdje izložba zapravo dovoljno dugo traje, da je posjetitelji mogu pogledati. Imamo i popratne sadržaje, imamo taj zajednički katalog koji prati izložbu, koji je zaista kvalitetan i malo detaljniji, da ljudi baš dobe sve relevantne informacije. Tako da vam mogu reći, cijelu prošlu godinu, znači od početka prošle godine smo počeli raditi na njemu i intenzivno, znači od početka ove godine kada su već počele te pripreme za prvu izložbu. Gledajući pres materijale koje ste pustili prije samog otvorenja izložbe, moram reći i moram napomenuti da su ilustracije zaista prekrasne. Evo ga, zaista na knjigama je radilo ukupno 23
suvremenih hrvatskih ilustratorica. Moram kao nezavisna kustosica istaknuti da mi zaista imamo izvrsne ilustratore i ilustratorice, s time da sam medij ilustracije nažalost nije dovoljno valoriziran u našoj zemlji. U inozemstvu je posve drugačija situacija i drago mi je da kroz ovu izložbu, osim što stavljamo naravno naglasak na sve te relevantne žene, stavljamo naglasak i na medij ilustracije i na te žene ilustratorice koje već su dosta poznate i iskusne i svaka ima svoj specifičan likovni rukopis, tako da oni koji prate njihov rad kad dođu na izložbu mogu već na prvu prepoznati koja je ilustrirala koju ženu. S obzirom na ove podatke koje ste nam rekli, ono što se događa, kako bi se reklo, na sceni i iza scene, možemo zaista sa sigurnošću reći da je ovo jedan pravi pravcati ženski projekt. Je, doslovce zaista je, od žena urednice, spisateljica, predstavljenih žena i ilustratorice i čak je na kraju u konačnici ispalo da sve ustanove s kojima surađujemo ove godine vode žene, komuniciram ili sa kustosicama ili ravnateljicama. Naravno, bilo je i muških kolega kojima smo ponudili ovaj projekt, ali zbog manjka financije ili nekih drugih konkretnih razloga nisu ušli ovu godinu u planirano putovanje, pa se nekako baš je skroz ženski projekt na kraju ispao. I sam naziv izložbe ilustracija je zaista obećavajući i jako ugodan, pogotovo za žensku publiku. Dakle, 100 neustrašivih žena. Jako mi je drago što možemo reći da imamo jako veliki broj neustrašivih žena i s obzirom na to da ste kustosica ove izložbe ilustracija, recite mi po vašem mišljenju što danas znači biti neustrašiva žena? Pa iako danas, naravno gledajući pogotovo povijesti djelovanje tih žena, imamo puno humanije okolnosti, ne moramo se boriti za pravo glasa i nekakva prava koja se trebala u prošlosti, iako postoje i dalje dijelovi svijeta gdje žene nemaju pravo glasa, gdje je to pravo onako više deklarativno na papiru nego u praksi, tako da mislim da borba i dalje traje, ali evo ja kada sam iščitavala sve te životopise i u kojim okolnostima su one djelovali, koliko su bile hrabre, uporne, dosljedne, ali empatične i plemenite, nekako čovjek se okuraži, bude mu neugodno ako i sam ne doprinese na neki način, jer ako su one tada mogle, imamo žene doslovce od Jelene Slavne koje je živjela u 10. stoljeću, onda danas u sve prilike, mogućnosti, dostupnost medija, širenje informacija, mislim da moramo nositi tu odgovornost da i sami doprinesemo na neki način svijetu, da nam svima u konačnici u budućnosti bude bolje. Znam da vam je teško izdvojiti jednu ili dvije žena koje se nalaze u ovoj listi 100 neustrašivih žena, no evo svakako moramo se pitati to s obzirom da jeste, opet ponavljam, kustosica izložbe i da vam je dugo trebalo da izložbu pripremite, znači da ste jako potkovani sa informacijama. Koje bi onako izdvojili, možda za sve naše slušateljice, da malo više obrate pozornost upravo na nju i na njezin život vis-a-vis sebe i neke svoje budućnosti? Pa ovako, s obzirom da žene iz druge publikacije su žene koje su i danas žive i svima vjerovatno poznate jer su informacije dostupnije, ja bi se referirala na žene iz prve knjige koje su i meni bile otkriće, naime nisam znala toliko detaljno o njihovim životima. Tu bih svakako istaknula Jelenu Zrinski koja je bila grofica, ratnica, plemkinja, koju je čak i francuski car Louis XIV prozvao najvećom hrvatskom ratnicom, a bila je hrabra u toliko što je sama branila svoj dom 3 godine i zalagala se i borila za slobodu svog naroda, dozvoljavala ravnopravnost, financijski potpomagala one najugroženije studente, siročad, udovice i onda naravno i njezina majka Ana Katarina Zrinski koja je bila prva hrvatska diplomatkinja i koja je promicala književnost, pismenost, zalagala se za govor na hrvatskom jeziku, njegovala je, očuvala naša 3 narječja, čakavsko, štokavsko i kajkavsko, dapače ujedinila ih je u književnosti kroz Ozerski književni krug i moram istaknuti Mariju Jambrišak,
koja je bila prva Hrvatica koja je studirala na učiteljskom fakultetu u Beču. Naime, u vrijeme kada je ona živjela krajem 19. i početkom 20. stoljeća nije bilo dozvoljeno obrazovanje ženama. I ona nakon što se educirala se vratila doma i zalagala se da se žene trebaju i mogu educirati i upravo zahvaljujući njezinim nastojanjima je otvoren ženski licej u Zagrebu gdje je ona kasnije i predavala i evo jedna od učenica je bila Ivana Brlić-Mažuranić koju svi znamo naravno i koja je također zastupljena u knjizi i na izložbi. Dakle, izložba svakako služi svojoj svrsi, a tu bi rekla onu jednu riječ edukacija. Znam da ljudi kažu da nije dobro vraćati se u prošlost, no kada govorimo u kategoriji educiranja ovih budućih generacija svakako je. I jako nam je drago što u sklopu izložbe imate organizirane i likovne radionice za djecu, jer na taj način će i učiti. Tako je, jako nam je bitan taj popratni edukativni aspekt, znači u sklopu svih izložbi gdje se dogovorimo sa ustanovama, bit će organizirane likovne radionice, evo počinju već u Gradskom muzeju Jastrebarsko, radionice vodi Željka Mezić koja je ilustratorica zastupljena i u prvoj i u drugoj knjizi sa svojim ilustracijama i koja je zapravo zajedno sa mnom organizatorica ove putujuće izložbe i izvrsno radi sa djecom, tako da vjerujem da svima koji dođu mališanima će biti jako zabavno jer će se kreativno izražavati, a nešto će putem te kreativnosti i naučiti o zastupljenim ženama. Da, upravo tako, to je ono najbitnije. Znam da svaka zemlja na svijetu ima svoje neustrašive žene s kojima se može dičiti, no naravno svatko se najviše diči sa onim svojim. Imate li možda u budućnosti plan da izložba putuje i van granica naše Hrvatske? Pa mislim, to bi bilo zaista divno. Mislim da je ovo projekt koji se može širiti u više smjerova, ne samo putem recimo ovih likovnih radionica koje sada imamo, nego putem nekakvih okruglih stolova, tribina razgovora o ženama danas, o njihovoj ulozi kroz povijest, o umjetnicama, samostalnim umjetnicama, mogu li one danas živjeti od svoje samostalne umjetnosti i evo u ovim knjigama imamo zaista zastupljene i prva Hrvatica koja je položila vozački ispit, prva hrvatska liječnica, pilotkinja, prva koja je skočila sa padobranom. Imamo Štefaniju Puretić koja je osnivačica prve dječje dermatologije u jugoistočnoj Europi, znači ne samo unutar granica Hrvatske, nego ovog dijela, ove regije i područja, tako da njihov značaj i doprinos je daleko širi od Hrvatske, jer mnoge su se i školovale i djelovale u inozemstvu, kažem, kada to nije bilo moguće za njih u našoj državi, tako da mislim da bi drugima bila jako zanimljiva ova izložba. To svakako. Evo za kraj moram vas upitati jedno pitanje, s obzirom da nam je evo ova cijela emisija povodom Međunarodnog dana žena posvećena upravo ženama putem vaše fenomenalne izložbe. Što bi poručili našim slušateljicama? Što bi poručili svim neustrašivim ženama 21. stoljeća? Pa ja mislim, evo, nadahnuta zaista dubinskim istraživanjem i predstavljanjem ovih nevjerovatnih žena, da mogu potvrditi da su žene sposobne za apsolutno sve, da treba samo malo sigurnosti u sebe, ustrajnosti i da smo zaista sposobne učiniti nevjerovatne stvari i kažem, ako će neko biti voljan istraživati njihovu povijest i vidjeti sa kakvim okolnostima su se borile bez podrške bližnjih okoline, kada su bile prve, kada su kročile taj put da nama svima bude lakše, mislim da ćemo se svi okuražiti i imati nekakvu potrebu doprinijeti i zajednici i našem narodu i svima bližnjima i daljnjima za neku svjetliju budućnost. Pogotovo nakon ove 3 zadnje godine koje su bile i više nego izazovne za sve nas. Jako ste lijepo rekli, potrebu treba imati i nikada je ne izgubiti. Mi vam želimo apsolutno sve najbolje kada je u pitanju ova fenomenalna izložba koja zaista radi ono najbitnije, a to je slavi žene. Hvala vam puno i hvala vam na prilici da predstavimo ovaj projekt. Evo ga, hvala vam puno na odvojenom vremenu. Hvala, lijepi pozdrav. Čujemo se, bok!